ako mene pitate ovo je Bitcoin vijest dana to nije cijena cijenu nisam ni provjeravao danas cijeli dan nemam pojma li išlo gore je li išlo dolje uopće me ne zanima ali po meni ovo je Bitcoin vijest dana, pogotovo kad sagledamo dugoročno gdje bi ovo sve moglo otići ako pričamo o Bitcoinu. Ako pratite ovaj kanal, prije dan dva sam spomenuo u, koje su to, u kojim to zemljama je najviše optimizma kad je Bitcoin u pitanju, pa ste vidjeli tamo od prvih 5-6 nigdje nema europskih zemalja. Mi pričamo o Nigeriji, o Kini, o Indiji, o nemam pojma kojim zemljama. Za Europu se treba dogoditi neki klik da milioni ljudi uđu u Bitcoin, uđu u kriptovalute. I ovo je jedan od takvih klikova. Svi znate za Revolut, je li tako? Međutim, idemo sad pričati o konkurentu od Revoluta, N26 banka. Oni imaju 8 milijuna korisnika. U 11. mjesecu su oni objavili da će lagano na mala vrata krenuti u kriptovalute. U Njemačkoj, u Švicarskoj su omogućili mnogim korisnicima da već lagano mogu početi onako simbolično kupovati neke kriptovalute, pa su lagano to proširili na Austriju, da testiraju malo to i u Austriji. I onda velika vijest danas, širenje na Belgiju, širenje na Portugal, širenje na Irsku kreću se jako širiti i ovo je velika stvar i možda neće biti sutra preko sutra za prekosutra, sutra, ali proće par mjeseci, možda i godina, u godini smo halvinga, samo nek se dogodi ove godine, mi pričamo o tome da će oni putem mobilne aplikacije, mobilne banke N26, jedna od najpopularnijih banaka, 8 miliona ljudi će reći, čovječe, pa vidi ovo, pa ja mogu kupiti Bitcoin preko ove aplikacije. Ne treba mi nikakva kriptomjenjašnica, ne treba mi nikakav tamo pancake swap, nikakav tamo trust wallet, nikakav nalog na binance -u. pa ja sam išao u banku da uslikam svoj dokument, pa jel imam uh, da nije star od mjesec dana potvrda da otvorim negdje račun, pa da li su mi ga verificirali, pa sam onda odustao od ulaska u kripto, pa imam ovo, imam ono. Ne, imam već N26 banku, je odošao mi notification, mi je iskočio da ja od ovog trenutka mogu investirati u kriptovalute. Ma idem staviti 200 dolara u Bitcoin. E to je ono što nas čeka, to je ono što ne možemo izbjeći, cijena će danas Bitcoinu možda ići i na 19.000, možda će ići na 24.000, možda će ići gore, možda će ići dolje, volatilno ovamo tamo za tradere su to vijesti, međutim za dugoročne stvari, ovakve stvari kao što je vijest o banci, ovo je, e to je za mene velika vijest. A sada idem montirati video, imao sam gosta na kanalu, sat i vremena smo pričali, danas u toku dana ću ga objaviti na kanalu, a vi do tada potražite još sadržaja i mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav